Kada pričamo o festivalu Ultra Europe, on je dio brenda Ultra Worldwide. I da krenemo ovako nabrajat, Miami, Tokio, Hong Kong, Sydney i ostali veliki gradovi na čijem se impozantnom popisu našao i grad Split. I to ne samo da je na popisu, već zauzima impresivno drugo mjesto po broju posjetitelja, svakako prvo po i internacionalnosti. Iznenio mi čast danas biti među vama sa najavom 10 godina Ultre. Kad se sjećam 2013. kad smo krenuli u ovu avanturu, jako puno ljudi nisu imali vjeru da je moguće ovakav festival organizirati u Hrvatskoj, kamo prodavati ulaznice za više od 75 eura za manifestaciju, i bio je to jedan veliki izazov, ali mogu reći danas da sam vrlo ponosan i sretan da smo imali ljudi koji su nas prepoznali i podržali od početak, i mi imamo čast predstaviti cijelu grupu baš tu u Splitu, u Hrvatskoj, i to mi svi moramo prepoznati i znati cijeniti, zato što to je stvarno čast imati mogućnost biti predstavnik Ultre u svijetu. I jedan od razloga zašto je Split kao jedan tranzitni grad 2013. se transformirao u jednu destinaciju u ovih zadnjih 10 godina. Destinacija koja privuče sad pažnju cijelog svijeta, dolazak mladih ljudi koji su traže sve što nudi grad Split, od starine do povijest, do kulture, hrana, more i sve ono što je najbolje u Hrvatskoj.